milijuna kuna bespovratnih sredstava iz fonda je sad ugroženo. Je li to, je li zapravo priča takva da vlada i Sabor ne mogu ni sebi obnoviti zgrade, pa kako će onda, kako će građani? Dobro, ovako odmah prelazimo na drugu temu, ali vrlo rado ću vam odgovoriti na to. Dakle, ja moram priznati da sam probala u nekoliko navrata dobiti informaciju što se dešava sa zgradom Sabora i kad sam, što sam više tražila, onda sam dobila kroz medije odgovor predsjednika Sabora, gospodina Jandrokovića, da šta ja pričam, koliko se ja razumijem u obnovu zgrade iz 19. stoljeća. Dakle, svakom poslu trebate pristupiti odgovorno. Zgradu Sabora, dakle ja ću se sad referirati na zgradu Sabora, i mislim da je ista stvar i sa zgradom vlade, ona traži iz ovog potresa obnovu. Dakle, tražila je i prije određene stvari ili iz ovog potresa obnovu. Za to se trebate pripremiti. Ono što prema mojim podacima kojim ja raspolažem, a čini mi se da raspolažem sasvim dovoljnim, javilo se 4 tvrtke. Razlika u cijeni između najnižeg i najvišeg je bilo 4 puta i ovi koji su ponudili najnižu cijenu su nekako ostali i dalje u svemu tome. Ja sam tad na jednom užem krugu rekla, ljudi moji, dajte to vidite jer po toj cijeni ne može nitko raditi. Vodite računa, bolje je ponoviti natječaj jer vam će neko ući u posao i neće odraditi posao. S tim što se treba znati kako se Sabor i obnavlja. Da li se obnavlja cijela zgrada odjedanput? Sad sam ušla malo u detalje, ali to je nekako moj posao i pokušavam to objasniti. Ona se mogla odraditi i u fazama, ali morate znati šta je konstruktivna obnova. Konstruktivna obnova je obnova konstrukcije. Iza toga trebate obnoviti sve druge stvari. To znači, posao se krenulo neozbiljno, neadekvatno pripremljeno i zapravo se pokazalo nespremnost svih institucija da te novce koje su nam na raspolaganju, a 6. mjesec iduće godine je tu, da nećemo biti u stanju povući. Zašto? Ne zato što je Europa zločesta pa je dala neke rokove, nego zato što pokazujemo zapravo nespremnost. Pokazujemo da su neke druge stvari puno, puno važnije. Drugim riječima, zamislite ako ni obnova zgrade Sabora ni vlade ne krene, pa neće krenuti ništa drugo. Iako ja mislim da je važnije od toga obnoviti bolnice, obnoviti škole i sve ostale ustanove, da po toj hijerarhiji mi dolazimo negdje pri kraj, ali to treba napraviti. Dakle, kao prvo, projektna dokumentacija nije dobro pripremljena, ali tu, to je sad završena priča. Ja bih išla u natječaj paralelno za izvođenje i projektiranje. Pri tom apsolutno konzultirala konzervatore koji su trebali već jedno 6 puta obići ovu zgradu da vidimo u odnosu na konzervatore. Složila izvođenje radova kad je riječ o Saboru u 2 faze, fazu A, fazu B, tako da dio zgrade stalno bude u upotrebi i da se tako, jer znate što znači? Znači iseliti Sabor na neku drugu lokaciju koju nemamo za minimum 4 godine i ponoviti natječaj, ozbiljan natječaj sa ozbiljnim cijenama, a ne sa cijenama kako si mali Ivica zamišlja. Dakle, bilo je svak, date, po saborskim hodnicima se svašta priča. Dakle, vi imate jedan dio, imate plenarnu sjednicu i saborski zastupnici koji dolaze na plenarnu sjednicu mogu neko vrijeme dolaziti i na neku drugu lokaciju. Ali vi imate zaposlenike Sabora koji cijelo vrijeme nešto radi i nešto pripremaju. Ovako veliki pogon i seliti... Koja je to lokacija u Zagrebu koja može otrpiti, dakle, da se sve ovo preseli, ne one priče koje su bile na godinu dana. To je minimum 4 godine, jer konstruktivna obnova znači obnoviti konstrukciju, ali iza toga vi morate obnoviti podove, stropove, zidove, podređenim konzervatorskim uvjetima. Morate, ako iselite cijeli Sabor, vi morate imati skladište na kojem ćete to iseliti. Dakle, to je jedan ozbiljan posao. Ja uvijek pokušavam to pojednostaviti. Zamislite kad vi doma idete uređivati svoj stan od 70 kvadrata, što sve trebate napraviti. Sad zamislite kad neko ide uređivati sve ovo ostalo. Tu treba biti jedna ozbiljna ekipa koja se ozbiljno s tim bavi. Ja sam postavila 3 pitanja i vidjela sam da nema ozbiljne ekipe koja se s tim bavi. Ali